Startup Akademija za male poduzetnike podučava sve one koji bi željeli ili možda već jesu se upustili u poduzetništvo kako krenuti i kako biti uspješan. Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije i Razvojna agencija Zagreb potpisali su sporazum o suradnji u provedbi pilot projekta Startup Akademije. Program Startup Akademije namijenjen je poduzetnicima početnicima kao i onima koji namjeravaju postati poduzetnici. Riječ je o jednom projektu koji je zajednički projekt Hrvatske agencije za malo gospodarstvo, inovacije i investicije i Razvojna agencije Grada Zagreba, jer smo shvatili na neki način da nekada problemi koji su vezani za pokretanje poduzeća od strane novih poduzetnika nisu isključivo vezani za pristup izvorima financiranja, nego je zapravo vrlo često se radi o tome da ne postoji dovoljan, ajmo reći to tako, mentoring od strane javnih institucija i od strane nadležnih tijela u državi koje bi pomogli poduzetnicima na neki način sa savjetima što i o čemu trebaju voditi računa kada poduzetnici po prvi puta kreću u poduzetničke vode. Program za sve zainteresirane buduće i potencijalne poduzetnike traje oko 5 radnih dana. Osim rizika poslovanja na koje vas stručnjaci unutar ovoga programa upućuju, možete saznati i moguće izvore financiranja, javnih potpora, državnih potpora i potpora lokalne samouprave. Nama je kao Hrvatska agencija za malo gospodarstvo, inovacije i investicije želja ovako nešto omogućiti ne samo gospodarstvenicima u gradu Zagrebu, nego zapravo svim poduzetnicima, početnicima u Republici Hrvatskoj. Ovo je prvi ovakav potpisan sporazum sa jednom lokalnom, odnosno regionalnom razvojnom agencijom. Takvi sporazumi u budućnosti će biti potpisani, naša želja je sa praktički svim županijama, odnosno svim regionalnim razvojnim agencijama u Republici Hrvatskoj. Država omogućava poduzetnicima dolazak do raznih oblika izvora kapitala. Međutim, čini se kako je najveći problem neznanje onih koji imaju želju upustiti se u poduzetništvo, što zatim izaziva i obeshrabljenost i pasivnost na gospodarskom tržištu. Grad Zagreb je omogućio svim onima koji su nezaposleni da ukoliko pokreću vlastitu tvrtku koriste sredstva u iznosu 25.000 kuna bespovratnih sredstava za pokretanje poduzeća, odnosno poslovnih ideja. Što se tiče HAMAG BICRO-a, također postoji program mikrokreditiranja, to je iznos od 120.000 kuna, dakle riječ je o izuzetno povoljnim uvjetima financiranja, riječ je o kamatnoj stopi od 0,99%, dakle to je kamatna stopa koja je zaista poticajna, na rok otplate od 5 godina uz poček od 6 mjeseci, dakle već uz taj iznos od 25.000 kuna i 120.000 kuna vrlo jeftinog kredita poduzetnici dolaze u priliku da mogu realizirati svoje projekte. Ono što je nedostaje, dakle karika u lancu, jest upravo to da poduzetnici zapravo nemaju pravu adresu u Republici Hrvatskoj na kojoj se mogu obratiti ukoliko naravno ne plate nekakve, ajmo reći, specijalistička školovanja koja su vezana za ta područja, dakle nemaju priliku dobiti besplatnu edukaciju. Stalno zazivamo strani kapital. S druge strane, nije nam baš drago kada čujemo da je do jučer hrvatska kompanija prodana strancima. Upravo zbog toga moramo biti svjesni koliko je važno educirati, a zatim i ulagati u vlastiti razvoj gospodarstva. Normalno da su strane investicije potrebne i da očekujemo svi da se stvori okvir, pod takav okvir, i takvo gospodarsko okruženje da strane investicije dođu. Međutim, ja bih rekao da je ipak najviše na svima nama, na poduzetnicima u Hrvatskoj, da ohrabrimo naše poduzetnike i ovaj pesimizam poslovni koji je prevladao zapravo proteklih godina, na neki način da pokušamo ohrabriti ljude. Kažem, okviri uglavnom sada postoje i ovo je jedna karika u lancu, dakle edukacija poduzetnika koja je vrlo, vrlo bitna stvar. Na program Startup Akademije mogu se prijaviti svi zainteresirani. Mogu se prijaviti svi zainteresirani, dakle svatko, onaj tko u ovom trenutku i nema prijavljenu, odnosno registriranu tvrtku, također se mogu prijaviti ukoliko imaju intenciju da u budućnosti osnuju takvu tvrtku. Onog trenutka kada HAMAG BICRO uspije potpisati sa svim regionalnim razvojnim agencijama ovakav sporazum i kada osiguramo uvjeti da svaki poduzetnik, početnik na području cijele Republike Hrvatske bude mogao pristupiti jednoj ovakvoj edukaciji, to će biti uvjet za korištenje svih tih, ajmo reći, instrumenata koji stoje na raspolaganju poduzećima za pokretanje vlastitih tvrtki. Dakle, to mogu biti, kao što sam rekao, i ova bespovratna sredstva od Grada Zagreba, mikrokrediti HAMAG BICRO-a, a tu su isto tako i jamstva za HAMAG BICRO-a za poduzetnike početnike uz pismo namjere koje omogućavaju da se uz 80% jamstvo, dakle naše agencije, dođe do kredita kod poslovnih banaka. To će dakle biti uvjet za korištenje tih instrumenata u budućnosti.
Kako je zaključio sam predsjednik HAMAG-a, čak i ako rezultati ovoga programa pokažu kako će neki od polaznika odustati ili se na kraju neće upustiti u svijet poduzetništva, i to je uspjeh, jer su na vrijeme prepoznali koliko su uopće u mogućnosti postati dio ozbiljnog poslovnog sustava.